Nadasve velika i dragocjena obećanja. 7. veljače. Poučit ću te i put ti pokazati kojim ti je ići. Svjetovat ću te, oko moje nad tobom će biti. Psalam 32. 8. stih. Komentar. Zemaljski se roditelj najviše raduje djetetu kojemu je pokorno i koje odmah sluša, kojemu je dovoljno riječ ili pogled ukora da se okrene od zla. I tako isto naš nebeski Otac objavljuje svoje priznanje onih koji na njegovu riječ drhte. Izaija 66, redak 5. Takvi surađuju s Bogom u razvoju svojih karaktera, zapažajući svoje vlastite nedostatke i nastojeći ih ispraviti, slušajući očev glas usmjeravanja, upute ili ukora punog ljubavi i uvijek tražeći njegov osmijeh odobravanja. Toj klasi, poslušnoj i budnoj, Gospodin kaže, svjetovat ću te, oko moje nad tobom će biti. One koje se može voditi jedino sa stalnim kažnjavanjem nisu od ove pobjedničke klase. Ponovno čitamo tekst. Poučit ću te i put ti pokazati kojim ti je ići. Svjetovat ću te, oko moje nad tobom će biti. Psalam 32. 8. stih.